Lijep pozdrav svima. Evo nas u lekciji vrste kamatnjaka. Zašto vrste kamatnjaka i o čemu se zapravo radi? Većina vas ima tekući račun. Pa ako dobivate izvještaje, tada bi mogli vidjeti da ukamačivanje, odnosno pripisivanje kamata ili uzimanje kamata vama s računa ako ste u minusu, se ne odvija jednom godišnje, nego možda mjesečno, možda tromjesečno, ovisno o tome u kojoj se banci. I sad tu, to je ovo o čemu ćemo danas raditi, a to su vrste kamatnjaka. Dakle, prvo ide pojednostavljena verzija. Ako je kamatna stopa godišnja, što to znači? Gledajte, ako uzimate kredit ili ako imate stambenu štenju, uvijek vam kažu, aha, kamatna stopa vam iznosi 5% ili 3%, ili 3%. To u principu znači najčešće godišnja dekurzivna kamatna stopa. Mi ćemo ovdje za početak objasniti vrste kamata ukoliko je kamatna stopa godišnja. I u tom slučaju M predstavlja broj kapitalizacije u godini dana, odnosno koliko puta će vam biti pripisana kamata u godini dana. Ako je kamatna stopa godišnja, a kapitalizacija ili ukamačivanje polugodišnje, koliko puta u godini dana će vam se obračunati kamata? Odgovor je 2, dakle M je 2. Ukoliko je kapitalizacija ili ukamačivanje kvartalno, M je 4, jer to znači da ćete 4 puta u godini dana imati obračunatu kamatu. Neke banke obračunavaju kamatu po tekućem računu kvartalno, dakle M je 4. A mjesečno, budući da godina ima 12 mjeseci, M će biti 12. A evo sada i malo općenitije. N1 je vremenski interval na koji se odnosi kamatna stopa. I to je ono što je najčešće godišnje, ali evo sad ćemo vidjeti, ne mora biti tako. N2 je vremenski interval u kojem se pripisuju kamate. Dakle, ovako, idemo prvo na naš jedan najčešći slučaj, a to je da je vremenski interval na koji se odnosi kamatna stopa, kaže se godišnja kamatna stopa je toliko i toliko, dakle, vremenski interval je jedna godina. N2, vremenski interval u kojem se pripisuju kamate. Banke često koriste mjesečni interval, pa vam staviti jedan mjesec. Trebamo podijeliti, da bismo dobili parametar N, parametar M, trebamo podijeliti N1 sa N2, ali pazite, ne možemo dijeliti godine i mjesece, ajmo prebaciti sve da bude ista mjerna jedinica. Dakle, godina ima 12 mjeseci. Dakle, dijelimo N1, dakle 12 mjeseci, sa jednim mjesecom i dobijemo 12. No? To je to. Ne mora biti tako. Može biti ovako, da je vremenski interval na koji se obračunava kamata, na koji se odnosi kamatna stopa pola godine. Znači, polugodišnja kamatna stopa je 3%. Ako ćemo preračunati u mjesece, to je 6 mjeseci. Isto tako može biti vremenski interval u kojem se pripisuju kamate tromjesečno ili kvartalno, dakle 3 mjeseca. Ako idemo izračunati koliki je M, M će biti 6 kroz 3, dakle M će biti 2. Ne mora biti ovako, evo jedan treći slučaj. Recimo, kamatna stopa se može, možemo ovako reći, neka kamatna stopa bude 1% mjesečno. Dakle, vremenski interval na koji se odnosi kamatna stopa je 1 mjesec. A vremenski interval u kojem se pripisuju kamate su kvartalne, pa ne bude 3 mjeseca. Koliki je M? M je 1 kroz 3, dakle 1/3. I što sad kad smo izračunali broj N? Evo ako, moramo izračunati nove tri vrijednosti. Riječ na primjer, skraćenica je npr, zapamtite da imamo te tri vrijednosti npr. Pa ovako. Osim toga postoje i dva načina izračunavanja tih novih vrijednosti. Relativni kamatnjak ako koristimo ili ako koristimo konformni kamatnjak, imat ćemo dva različita procesa. Pa pogledajmo, ako je relativni kamatnjak, nova kamatna stopa, relativna, zato ima tu znakić R. PR je P kroz M. R relativni je 1 plus P relativni kroz 100. I N relativni je N puta M. Ako u zadatku kaže da se primjenjuje konformni kamatnjak, tada imamo opet nove vrijednosti za ove N, P i R, ali neće imati oznaku K, nego crticu. Gledajte, prvo se računa relativni kamatni faktor, dakle ne pišemo RK nego R crtica, to je uobičajen način zapisivanja, je MT korijen iz R. P crtica najjednostavnije možemo izračunati na ovaj način i N crtica je N puta N.
I odmah ću vam reći da je ovo, kako ću ja objašnjavati ove zadatke, samo jedan od mogućih pristupa rješenju ovim zadacima. Postoje razno razni primjer. Ovo ćemo sad isprobati na sljedećem zadatku. Trebamo izračunati konačnu vrijednost uloga od 12.000 kuna nakon 3 godine uz nominalni godišnji složeni dekurzivni kamatnjak 4% i to u 5 slučaja. Pod A, ako je kapitalizacija godišnja, B, ako je polugodišnja, ali kamatnjak relativan, C, kapitalizacija je tromjesečna, dakle 4 puta godišnje, opet je relativni kamatnjak, u D, polugodišnja kapitalizacija, konformni kamatnjak i u E, mjesečna kapitalizacija, konformni kamatnjak. Ovaj zadatak ćemo riješiti u sljedećem videu. Hvala što ste gledali i pogledajte rješenje tako u sljedećem videu.